Znate li što Einstein i potpuna pomrčina Sunca imaju zajedničkog? Ostanite i saznajte. Tema ovog videa je pokus proveden 1919. godine za potpune pomrčine Sunca, koji je Einsteina i njegovu opću teoriju relativnosti učinio svjetski poznatima. Ali počnimo s tim što je to uopće pomrčina Sunca. Do pomrčine Sunca dolazi kada, gledano iz našeg kuta, Mjesec na svojoj putanji oko Zemlje zakloni Sunce. Jedna od velikih svemirskih zanimljivosti je to što su prividne veličine Mjeseca i Sunca na nebu otprilike jednake, pola stupnja, iako su u stvarnosti ta dva tijela različitih veličina. Sunce je otprilike 400 puta veće od Mjeseca. Međutim, Mjesec nam je pak 400 puta bliži od Sunca, tako da su nam na nebu veličine Mjeseca i Sunca otprilike jednake. Ne postoji neki temeljni razlog zašto je tomu tako, nego je riječ o jednoj zanimljivoj svemirskoj slučajnosti. Prelazak mjesečeva diska preko Sunčeva traje nekoliko sati. Međutim, do primjetnog zatamnjenja neba dolazi tek nakon što je više od polovice diska zaklonjeno. A zatamnjenje postaje vrlo jasno primjetno, zapravo spektakularno, u trenucima kada mjesečev disk samo što nije sasvim zaklonio Sunčev. Ta faza traje kratko i broji se u minutama. Pogledajmo snimku jedne prave pomrčine Sunca u Čileu 2019. ali ubrzane 8 puta u odnosu na stvaran vremenski tijek. Obratite pozornost na strelicu. Nebo se polako zatamnjuje kako mjesečev disk sve više i više prekriva Sunčev disk. Kada se diskovi u cijelosti preklope, dolazi do potpune pomrčine te se nebo zatamnjuje kao u sumrak. I u toj tami nakratko nam se otkrivaju druga nebeska tijela poput Venere na koju ukazuje strelica, a koju za dana u ovom slučaju ne uočavamo zbog prevelikoga sunčevog sjaja. Ono što se zapravo događa pri pomrčini Sunca jest to da Mjesec baca sjenu na Zemlju, punu sjenu na određeni dio na Zemlji te oko toga dijela polusjenu. A to znači da ovisno o tome gdje se na Zemlji nalazimo, možemo pratiti ili potpunu pomrčinu Sunca, ako smo unutar sjene, ili samo djelomičnu pomrčinu Sunca, ako smo unutar polusjene. Naravno, ako smo na nekome dijelu Zemlje koji je izvan i sjene i polusjene, pomrčinu uopće nećemo vidjeti. Kako se pak Mjesec giba oko Zemlje, a Zemlja okreće oko svoje osi, mjesečeva sjena prelazi određeni put po Zemlji. Za svaku se pomrčinu Sunca može izračunati točna putanja sjene koju potpuna pomrčina stvara. A iz poznavanja gibanja Zemlje i Mjeseca može se točno proračunati kada će se pomrčine dogoditi, te kojim će se putem sjena pomicati preko Zemlje. Potpune pomrčine Sunca događaju se u prosjeku svakih 1,5 godinu negdje na Zemlji, a na istome mjestu na Zemlji u prosjeku tek svakih 375 godina. To znači da pomrčina neće doći k vama. Ako je želite vidjeti, morate otići onamo gdje se događa. 3 stvari trebamo zapamtiti vezano uz pomrčinu Sunca i pokus kojim se danas bavimo. Pomrčina zatamnjuje nebo i time otkriva zvijezde koje tada inače ne vidimo zbog prejakog sunčeva sjaja. Potpuna pomrčina je kratkotrajna. Iako cijeli proces zamračenja Sunca traje nekoliko sati, faza u kojoj je nebo tamno broji se u minutama. Potpuna pomrčina vidljiva je samo s nekih mjesta na Zemlji. Dakle, ako je želite vidjeti ili napraviti neki pokus dok pomrčina traje, morate otići onamo gdje se ona događa. Bit pokusa koji danas opisujem jest u tome kako je potpuna pomrčina Sunca pomogla potvrditi Einsteinovu opću teoriju relativnosti. A što je to uopće opća teorija relativnosti? To je Einsteinova revolucionarna teorija koju je objavio 1915. godine i koja je potpuno promijenila poimanje gravitacije svijeta u kojem živimo. Opća teorija relativnosti u suštini opisuje kako se mjere udaljenosti, odnosno intervali u prostor-vremenu uz postojanje mase. Njezine glavne značajke su ove. Masa zakrivljuje prostor-vrijeme. Zakrivljeno prostor-vrijeme određuje putanju mase. Vrijeme teče sporije u zakrivljenome prostor-vremenu. Prva značajka, masa zakrivljuje prostor-vrijeme, može se intuitivno prikazati s pomoću analogije s trampolinom ili nekom elastičnom, primjerice gumenom zategnutom plahtom.
Teške kugle udubljuju površinu mreže. Što je kugla teža, to je udubina veća. U ovome primjeru, mreža koja se zakrivljuje kada na nju stavimo masivne kugle predstavlja prostor-vrijeme. Zamislimo sada da s kraja te mreže ubacimo neku malenu kuglicu da se giba po mreži. Ovisno o tome kojom je brzinom gurnemo i u kojem smjeru, kuglica će se gibati ili po pravocrtnim putanjama, ako je daleko od teških kugli koje zakrivljuju mrežu, ili po zakrivljenim putanjama ako im je blizu. Dakle, zakrivljenost prostor vremena određuje putanju mase. Treća značajka, vrijeme teče sporije u zakrivljenome prostor vremenu, možda je čak najlakše zamisliti, iako na prvu možda zvuči najčudnije. Ako ste u blizini kakva masivnog tijela, poput primjerice masivne crne rupe, vrijeme će vam teći sporije nego kad ste primjerice na zemlji. Meni najdraži primjer ove značajke, premda je malo pretjeran, ali umjetnička sloboda filmovima to dopušta, prikazan je u filmu Interstellar, kada dio posade odlazi na planet Miller koji se okreće oko crne rupe Gargantuan. I za svaki sat koji provedu na tom planetu, na Zemlji prođe čak 7 godina. Opća teorija relativnosti može se testirati na mnogo načina i do danas je testirana i potvrđena mnogo puta. Primjerice, orbite tijela dovoljno blizu velike mase pokazuju odstupanja od uobičajenog gibanja jednoga nebeskog tijela oko drugoga, koje nazivamo Keplerovim gibanjem. Primjeri toga su Merkurovo gibanje oko Sunca i gibanje zvijezde imena S2 oko središta naše galaksije. Gravitacijski valovi, koji su konačno potvrđeni 2017. godine, izravno su predviđanje Einsteinove opće teorije relativnosti. Ti su valovi doslovce titranje, prostor vremena u kojemu živimo. Skraćivanje vremena testirano je primjerice usporedbom vremena mjerenog atomskim satovima koji su bili u avionu koji je putovao oko Zemlje na visini od 10 km i istim takvim atomskim satovima koji su za to vrijeme bili na Zemlji. Zanimljivost je da se skraćivanje vremena mora uzeti u obzir kako bi GPS sustav kojim se svatko od nas danas služi pravilno radio. I gravitacijske leće izravna su posljedica i potvrda Einsteinove teorije relativnosti. U njihovoj osnovi leži savijanje svjetlosti, odnosno preciznije rečeno zakrivljenost svjetlosne putanje pri prolasku pokraj velike mase. Provjera zakrivljenosti putanja svjetlosti u osnovi je i ovog pokusa o kojem danas govorim, a koji je jedan od prvih pokusa koji je potvrdio opću teoriju relativnosti. Dakle, Einstein je krajem 1915. godine objavio svoju opću teoriju relativnosti, te je bilo jasno kako se ona eksperimentalno može potvrditi promatrajući zvijezde u blizini Sunca za potpune pomrčine Sunca. Naime, prema toj teoriji putanja svjetlosti odaslane sa tih zvijezda trebala bi biti zakrivljena toliko da bi se ta zakrivljenost morala moći zabilježiti tadašnjim teleskopima i instrumentima. Naravno, odmah su bila analizirana postojeća opažanja zvijezda za prijašnjih pomrčina Sunca i planovi su rađeni za predstojeće pomrčine. Međutim, svi ti sakupljeni i analizirani podaci bili su nedostatni. Sve do 1919. godine. Potpuna pomrčina Sunca u svibnju 1919. bila je vrlo obećavajuća zbog toga što se Sunce tada nalazilo u dijelu neba bogatom sjajnim zvijezdama. I tako su 1917. britanski astronomi donijeli odluku da se promatračke ekspedicije pošalju u gradić Sobral u sjevernom Brazilu i na otok Princip, koji je tada pripadao Portugalu. Odlučeno je da će istraživači krenuti iz Engleske do kraja veljače 1919. kako bi stigli sve pripremiti za pomrčinu koja se trebala dogoditi 29. svibnja te godine. Povratak s otoka Principa u Ujedinjeno kraljevstvo planiran je sredinom srpnja, a s ekspedicije u Sobral krajem kolovoza. Dobiveni rezultati objavljeni su u znanstvenom radu objavljenom 1920. godine, a do kojeg možete doći klikom na poveznicu ispod videa. Put potpune pomrčine 29. svibnja 1919. godine protezao se preko Južne Amerike i Afrike. Sunce se tada nalazilo u zvijezdu Bika, blizu zvjezdanog skupa Hijade, a kao što ćemo uskoro vidjeti, ove označene zvijezde neke su od zvijezda opaženih toga dana. U srcu provedenog pokusa bilo je promatranje zvijezda
koje se pojave oko Sunca za potpune pomrčine. Naime, kada promatramo svjetlost neke zvijezde na nebu, ta svjetlost prema nama putuje pravocrtno. Međutim, ako u naše vidno polje u smjeru te zvijezde uđe masivno Sunce, prema Einsteinovoj općoj teoriji relativnosti, svjetlost te zvijezde trebala bi se na putu do nas gibati putanjom zakrivljenom oko Sunca. A za potpune pomrčine Sunca možemo vidjeti tu zvijezdu, jer pomrčina zamračuje nebo. Međutim, kako naše oči i naši teleskopi ne mogu pojmiti zakrivljenu putanju, ono što će oni bilježiti je položaj zvijezde kao da je na pravocrtnoj putanji gledano iz naše perspektive. Drugim riječima, zabilježit će se odmak položaja zvijezde u odnosu na njezin stvarni položaj, koji bilježimo kad nam Sunce nije na putu. A taj odmak može se izmjeriti. I upravo je to bio cilj ovog eksperimenta. Izmjeriti odmake položaja zvijezda oko Sunca u odnosu na njihove položaje kad nam se Sunce ne ispriječi na putu. 3 su bile mogućnosti za očekivani odmak. Prvo, nema nikakvog odmaka, znači opća teorija relativnosti je u krivu. Drugo, odmak je 0,87 lučnih sekundi. To bi značilo da svjetlost podliježe gravitaciji poput uobičajene tvari prateći Newtonov zakon. I treće, odmak je 1,75 lučnih sekundi, što bi značilo da svjetlosna putanja prati Einsteinovu opću teoriju relativnosti. Treba naglasiti da se ove brojke odnose na zvijezde koje bi prividno bile na samome rubu Sunca, ovdje označenom kao R0. Vrijednosti tog odmaka padaju s udaljenošću zvijezde od ruba Sunca koji je ovdje označen sa R. Dakle, sve što je trebalo učiniti je s teleskopima fotografirati zvijezde oko Sunca za potpune pomrčine Sunca, izmjeriti njihove položaje za pomrčine te ih usporediti s položajima kada nam Sunce nije ispriječeno na putu. Zvuči jednostavno, zar ne? Pa ne nužno ako živite u 1919. godini i svu svoju opremu morate prenijeti na drugi kraj zemlje. A zrakoplovni prijevoz kakav danas poznajemo još ne postoji. A ne postoje ni digitalne kamere kakve danas svi imamo u mobitelima, nego se svjetlost mora bilježiti na staklenim fotografskim pločama, a njihova analiza izvoditi ručno, bez računala. Uz sve to, ključne fotografije morate fotografirati u vrlo kratkom vremenskom rasponu tamnoga neba za potpune pomrčine Sunca. Naravno, u tih nekoliko kratkih minuta pomrčine, kada su zvijezde bile vidljive, i atmosferske prilike trebale su biti na strani znanstvenika. No zašto bi bilo jednostavno ako može biti teško? Pa tako u izvještaju od toga dana znanstvenici navode kako je u Sobralu jutro na dan pomrčine bilo znatno oblačnije od prosjeka. Stigli smo pred kraj kišne sezone, ali je oko 10. svibnja počeo puhati suhi vjetar, gravana, te od tada nije padala kiša osim ujutro na dan pomrčine. Da stvari budu još napetije, pobrinuli su se i sociopolitički nemiri, kojih također nije manjkalo, pa tako od znanstvenika saznajemo i da je bilo planirano sva fotografska mjerenja dovršiti na licu mjesta. Ali zbog štrajka parobrodske tvrtke morali smo se vratiti prvim brodom kako ne bismo ostali mjesecima zarobljeni na otoku. I uz sve te nedaće, eksperiment je ipak bio uspješan. Na otoku Principu korišteno je 16 fotografskih ploča na astrografu posuđenom od zvjezdarnice Radcliffe u Oxfordu. Koristeći se usporednim pločama nebeskoga polja sa zvijezdom Arctur s otoka Principa iz Oxforda, znanstvenici su odmjerili odmak od 1,61 plus minus 0,30 lučnih sekunda. U Sobralu, koristeći se astrografom posuđenim od zvjezdarnice u Greenwichu, 19 fotografskih ploča i usporednom pločom istoga nebeskog područja iz srpnja 1919. dobivaju odmak od 0,93 lučnih sekunda, koji odbacuju zbog loše postave opažanja, zbog kojih fokus pri opažanjima nije ostvaren. Također u Sobralu, koristeći se drugim teleskopom s 10 cm objektivom, kojim su osvijetlili 19 fotografskih ploča te usporedne ploče istog nebeskog područja iz srpnja 1919. dobivaju odmak od 1,98 plus minus 0,12 lučnih sekunda i to smatraju najboljim mjerenjima u cijelom eksperimentu.
Kopije fotografskih ploča poslane su nakon eksperimenta raznim svjetskim znanstvenim ustanovama kako bi se rezultati mogli potvrditi. A ovo je digitalizirana verzija jedne od njih iz Sobrala. Na njoj se vidi mjesecom zaklonjeno sunce, te su zaokružene zvijezde čiji su položaj mjereni toga dana. I prisjetimo se opet onih triju mogućnosti. Odmak od 0, 0,87 lučnih sekundi ili 1,75 lučnih sekundi. S obzirom na to da mjerenja astrografom u Sobralu koja su dala odmak od 0,93 lučnih sekundi, znanstvenici odbacuju zbog lošeg fokusiranja pri opažanjima, druga dva mjerenja kojima se dobivaju odmaci od 1,61 i 1,98 lučnih sekundi ukazuju na to da je odmak u skladu s općom teorijom relativnosti. Znanstvenici idu i korak dalje, te služeći se podacima najboljih mjerenja iz Sobrala, provjeravaju kako se odmak ponaša s udaljenošću od Sunca. Predviđanje prema Newtonovu zakonu je ovo, a prema Einsteinovoj općoj teoriji relativnosti je ovo. A ovo je pokazao eksperiment. Rezultati mjerenja blizu su Einsteinova predviđanja. Rezultat ovog eksperimenta odjeknuo je po cijelome svijetu i učinio Einsteina i njegovu opću teoriju relativnosti svjetski popularnima. Kako to uvijek u znanosti biva, eksperimenti se ponavljaju kako bi se valjanost rezultata potvrdila i točnije odredila. Tako je i ovaj eksperiment ponovljen mnogo puta za potpunih pomrčina u godinama koje su slijedile. A rezultati su uvijek bili blizu predviđanja opće teorije relativnosti. Suvremenom tehnologijom, koja se temelji na radiovalnim opažanjima i omogućuje mnogo preciznije mjerenje položaja, utvrđena je 99,9% usklađenost s općom teorijom relativnosti. Ako imate pitanja, ostavite ih u komentarima. Ako vam se izlaganje svidjelo, stisnite like i svakako se pretplatite na kanal Astro učionice.